Ja ne bih rekao, ja mislim da HDZ-u u sve ove njihove planove ništa ne može pomoći. Dakle, predaleko je ovo otišlo, ali a koliko imam informacije, ići će i dalje. I oko poruka Josipe Rimac, ali i oko Ministarstva kulture. Tako da nema više spasa za ovu Plenkovićevu vladu. Hrvatskom narodu je dosta, prodaju priče da su plaće rasle. Ja postavljam pitanje koliko je rasla inflacija, kako hrvatski građani žive, kako se zapravo osjećaju u ovoj Hrvatskoj, kako im je kada gledaju ove razmjere korupcije kojima svjedočimo. Dakle, nema spasa. Uostalo, pa zastupnici HDZ-a tu po hodnicima kažu što nam je ovo trebalo prije izbora donositi Lex AP, imenovati Turudića, jesmo li to mogli odraditi nakon izbora. Nitko ne može sebi racionalno objasniti Plenkovićeve poteze, oni se jedino racionalno mogu objasniti ogromnim strahom koji je kod njega vidljiv, a boji se samo čovjek koji je duboko upleten u kriminalu.